iz prezentacije sada sastanka sa gospodinom Rusmanom i prezentacije svega ovoga što učinjam, pošto da su bila greška u komunikaciji. Mi roditelji podržavamo sve ono što je dobro. Ne zanima nas nikakva politička opcija, nama je bitna da bude nova škola za djecu sa posebnim potrebama. Što bi mala naša djeca bila manje vrijedna od neke djece koja idu u osnovnu školu, imaju dvorana, sve to. Baš naprotiv, ta djeca, narod mora biti to djeci senzibiliziran. Iz ovoga sada ovdje vidimo da je pokušano sa sve strana da se to napravi. Isto tako, gospodin Mirko je pokušavao, to se sad vidi iz ove prezentacije, no međutim, da mi roditelji se nismo digli, ja vjerujem da bi se još jedno možda 40 godina opet ovako dopisi slali od države, od ovoga, od onoga. Idemo zajedničkim snagama riješiti da se ova škola napravi. Ne zanima nas ništa. Znači, izradili projektnu dokumentaciju za stvarnu školu 21. stoljeća, znači dobili građansku dozvolu, predali to u oba ministarstva, znači i znanost, obrazovanja, športa, ministarstvo regionalnog, gdje očekujem da bi se moglo prije riješiti s obzirom na ovu darovnicu Norveške Kraljevine. Znači, sad je na ministarstvima potez, ovdje smo dobili, znači da zajednički idemo prema ministarstvu, da smo dražnom sastavku samo školi, da ministri vide čemu se ovdje radi i da se to već dobio.